Čaša s kapljicama nade, skupljaj riječi i na tome hvala. Kad postaje hladno i dulje se sjene, divno je što te ima, ostani uz mene. Tvoj dan je moja molitva i njeno uzvišenje. Hvala što te imam, ostani uz mene. Ostani uz mene. Tvoj dan je malača, blister vrata, blister žara. Tvoj dan je zakon i vrla posljednja, sreće što postojiš, nebom te hvala. Ej, sreće što postojiš, i na tome hvala. Kad postaje hladno i dulje se sjene, divno je što te ima, ostani uz mene. Tvoj dan je moja molitva i njeno uzvišenje. Hvala što te ima, ostani. Kad postaje hladno i dulje se sjene, divno je što te ima, ostani uz mene. Tvoj dan je moja molitva i njeno uzvišenje. Hvala što te ima, ostani uz mene. Ostani uz mene. Sad bih zamolio prijatelja, glumca, umjetnika Božidara Alića da pročita Brankine stihove. Tvoj dlan je moja laža. Do blistavih vrata, do blistavog žara. Tvoj dan je zaklon i beč i postelja. Sreća što postojiš i na tome ti hvala. Tvoj dan je nježni oblog i lijek što me liječi. A žednoj duši tvoj dan je čaša s kapljicama nade, s gutljajima riječi. Kad postaje hladno, kad duže se sjene, divno je što te ima. I ostane uz mene. Tvoj dlan je moja molitva i njeno uslišenje. Hvala što te ima. Ostani uz mene. Ostani uz mene. Božidar Alić. Hvala Božidaru Aliću, hvala naravno Branka Kandić-Splavski, osim što je napisala stihove za ovu himnu akcije, predsjednica Palija centra u Osijeku poduzima još brojne druge akcije koje bismo rado čuli, ako može, molim vas. Doktorica Branka Kandić-Splavski je bajko čitačica.
Kad sam prvi put čuo da postoji netko tko je bajkočitač i ko piše bajke, onda sam mislio, ma kakva je to profesija? Onda sam čuo da je ona liječnica i da ona zapravo ide malim bolesnicima i da im čita svoje bajke. Bajke koje su prevedene na mnoge druge jezike. Branka je u palijativnoj medicini, osobito onoj koja se odnosi na mlade pacijente dugi niz godine. Branka je učinila čuda u Osijeku i hvala joj što je došla večeras k nama. Hvala joj za sve što je učinila i što će učiniti. Hvala vama što još niste otišli. Evo, doista sam ponosna da je moj rodni grad napravio toliko puno i napravili smo svi to da svi mi u Osijeku zapravo znamo što je palijativna skrb i da želimo bolje. Najmlađi učesnik imala je 3 godine, djevojčica, znači napravili smo to da smo objedinili sve udruge u našem gradu, i liječnike, i profesionalce, i sportaše, i sve one koji su željeli sudjelovati u našoj priredbi humanitarnoj koju smo imali nakon 6 mjeseci tjedno i svakodnevnog rada. Onkološki bolesnici su izradili za našu akciju u Hrvatskom narodnom kazalištu sve kulise i sve pjesme, svu scenu uz pomoć naravno profesionalaca. To je bila naša noć za palijativu s kojom smo učinili to da svi žele i bolju. Od nove godine zapravo taj presing na strukture, odgovorne strukture društva učinit će to da savjetovalište za palijativnu skrb koje imamo prerašće u ambulantu domu zdravlja za palijativnu skrb i kasnije nadamo se u nešto veće, u veću instituciju. Evo naš trud, 6-mjesečni urodio plodom, nadam se, a i bit će sigurno i dalje bolje i vi ostanite uz mene i ja ću ostati uz sve vas. Hvala Branka, napravila je krasnu predstavu sa djecom oboljelom od Downova sindroma. Veliko mislim da je kraj večeri, da polako bi možda trebali objaviti onaj popularni iznos. 232.500 kuna. Hvala. Hvala vam uistinu na tome. Hvala vam svima doista od srca. Evo, Veljko kao duša akcije i doktorica Marijana Praško koja je negdje nestala. Samo zajedno, stalno vanishing Marijana, vanishing, stalno nam nestaje, stalno je tražimo, ali je tu kad je bitno i kad je treba, eno je vaše. Marijana, hvala Gaga. Hvala vam Veljko, uistinu. zahvali svi. Evo sad smo ostali u malom broju. Dragi prijatelji, hvala vam lijepa što ste se odazvali akciji. Prije godinu dana Sandoz je pokrenuo ovu akciju. Marijana ju je prihvatila, nakon toga su je prihvatile sve udruge. Prihvatio je Medicinski fakultet Sveučilišta u Zagrebu. Napravili smo, evo tu je naš prodekan, ostao je do profesor Drago Batinić i profesorica Božikov, naši prodekani i naša ravnateljica Škole narodnog zdravlja Andrija Štampar. Zahvaljujem se svima vama, zahvaljujem se donatorima, zahvaljujem se vašim dolaskom, učinili ste mnogo da ova akcija uspije. Hvala svim umjetnicima.